zašto i kako se dešava da ljudi, muslimani, koji su, gledajući njihovom vanjštinom, praktikanti islama, da rade neka ili malo češća loša djela. To se dešava zato što im šeitan uljepšava njihova djela i da oni uopće i ne primijete da se radi o lošim djelima. Ovdje ne kažemo da ih šeitan navodi na loše, nego kažemo kako je to Allah dželešanu u Kur'anu precizno kazao, estezbillah, وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ. Šeitan im uljepšava njihova djela. Dakle, oni nisu uopće svjesni da to što rade je u stvari loše, jer im je šeitan to uljepšao. Pa se dešava da oni koji su veliki praktikanti svojom vanjštinom rade nešto što je gibet, nešto što je laž, što je potvora i tako dalje, uopće da nisu svjesni da je to šeitansko djelo i da je to loše djelo. No, šeitan nije svemoćan, samo je Allah dželešanu svemoćan. Kada šeitan koji insana nagovara, koji mu uljepšava njegova djela, za saveznika uzme nefs, to jest unutrašnjost insana, njegove strasti, i kad se ta dva neprijatelja udruže, a jadni čovjek ne radi nimalo na odgoju svoga nefsa, kada se dakle ta dva neprijatelja udruže, onda itekako slijede štetne posljedice za insana i on jadan, iako s vanjske strane praktikant islama, radi jako ružna djela.